Ovako je Bojan Ivošević demonstrirao 12 kvadrata koliko će, tvrdi, prema novoj komunalnoj odluci biti više štekata u centru grada. Kaže, upravo tih 12 kvadrata dovoljno je da se pokaže licemjerje Tomislava Šute. 4 godine slušali smo konstantno neutemeljene kritike. Da zato što smo proveli konzervatorske smjernice, da smo zatirali ljude, da su bili osobni obračuni i tako dalje. Razlika plana Tomislava Šute i našeg je 12 metara kvadratnih. Znači, ovaj pravokutnik ovdje. Nakon svih onih pustih kritika, neutemeljenih, laži koje je na naš račun izgovorio, sada kada se suočio sa strukom, sa konzervatorima, nadam se da je shvatio da je 4 godine klevetao i da sada kad je on gradonačelnik ne radi drugčije. U navedenom prijedlogu, isto kao i kod prijašnje vlasti, nema kafića No Stres na Pjaci. Zato što iza nas su čak 3 pojedinačno zaštićena kulturna dobra. Stara gradska vijećnica, crkvica Svetog Lovre i kuća Karepić. To nisu sitnice. Pojedinačna kulturna dobra imaju neki značaj za Republiku Hrvatsku i normalno da se ne može s tim pazariti kako se to u prošlosti radilo i da danas kad se struku zbog novog zakona o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara treba nešto pitati, ne možete raditi što ste zamislili. No ipak u novoj odluci o komunalnom redu su spušteni neki kriteriji, poput vraćanja štekata kafe baru Juditi. Tu ne je problem s aspekta konzervatora, kulturnog dobra, nego prolaza za ljudi, gdje ljudi krate put, da mogu proći kroz sjenu preko trga i tako dalje i tako dalje. Jesu li to pritisci, jer znamo da neki sada 16 igrači u gradskom vijeću koje zanima samo Hotel Zagreb su bili rado viđeni gosti dole. Ne znam, ali kažem, s obzirom da se raspravlja o ovom pravokutniku i da raspravljamo doslovno 2 točke u cijeloj staroj gradskoj jezgri, podržat ćemo odluku da ne bi je još gore izmasakrirali. Iz oporbe poručuju podržat ćemo novu odluku o komunalnom redu, iako se ne slažemo s 12 kvadrata. Zašto? Zašto nećemo inzistirati na ispravljanju tih 12 kvadrata, malo više, ajde nešto je plus minus? Zato što ukoliko mi budemo protiv, to će biti argument Tomislavu Šuti da zapravo u znatnoj mjeri kao pod navodnike pritisak koalicijskih partnera izmijeni odluku. Osvrnuo se i na zakon o ugostiteljstvu. Vidjeli ste da je ministar Glavina uručio odbijenicu Tomislavu Šuti i da neće mu dati niti jedan nalaz za reguliranje noćnih klubova u staroj gradskoj jezgri. U nedjelju je završeno javno savjetovanje na temelju izmjena koje smo mi pokrenuli. Nadam se da će Tomislav Šuta imati razuma, da će znati prihvatiti ruku pomoći da se uvede dodatno red iz oporbe, da neće biti tvrdoglavi i odbijati čisto zato što prijedlog dolazi iz oporbe jednu racionalnu mjeru i da će omogućiti samom sebi da ima sukno i škare po pitanju noćnog života isključivo u staroj gradskoj jezgri. Ministar turizma i sporta Tonči Glavina pak tvrdi kako grad već sad može regulirati rad noćnih klubova u staroj gradskoj jezgri kroz plan upravljanja destinacijom. Jeste vi čuli za Jetija? Pa mislim da gospodin Glavina priča o Jetiju. Iz jednostavnog razloga tu se vidi da on nikad u životu za ništa nije izabran direktno, da nikad nije vodio jedan grad, ma niti općinu, Klis, odakle on. I jednostavno priča o tome što on misli da se može, a niko nikad nije postigao. Priča o Jetiju. Gospodin Glavina nek se negdje kandidira na izborima, nek postane gradonačelnik pa da vidi kako će on provesti te svoje sumanute ideje. A jedna od sumanutih ideja prema Ivoševiću je i smanjenje broja komunalnih redara. Preko 50% smanjuje broj komunalnih redara u gradu Splitu. Već s ovim brojkama muku su mučili da obrade sve prijave koje građani šalju, da reagiraju na vrijeme i da isprave sve nepravilnosti u prostoru. Sada kad ih smanji za više od 50%, ja ne znam kako on misli održava red u gradu. Uz poruku splitskom gradonačelniku da ne reže granu na kojoj sjedi, uputio mu je i savjet da prihvati njihovu pomoć u reguliranju rada noćnih klubova u staroj gradskoj jezgri, jer mu ministar Glavina očigledno ne želi pomoći. U Splitu se ponovno otvara pitanje nedostatka kapaciteta u vrtićima i lošeg upravljanja predškolskim sustavom. Stranka Split je naš predstavila je prijedlog prenamjene napuštenog objekta nasuprot zgrade Beletaž. Oni traže da se taj prostor hitno obnovi i prenamijeni u dječji vrtić. U nedostatku prostora za dicu koja je lani ostalo negdje preko 100 dice neupisano, ove godine je predložila jedan ovakav objekat u kojem može biti upravo toliko, a možda čak i više djece.
To je jedan razlog. Drugi je razlog što do Palcigrada cijeli Žnjan nema nitko, niti jedan dječji vrtić. A treći razlog je zato što smo svi skupa svjedoci enormnog iseljavanja iz centra grada prema istoku. U Stobreću ima samo privatni, u Sirobuju i privatni i nije moguće upisati svu djecu, zato smo prisiljeni odvoziti je na Plokite i širom grada. Dakle, voze se djeca iz Sažnjana od Meja do Žrnovnice, ovisno gdje ko uspije upisati. Radi se o objektu i zemljištu u državnom vlasništvu koje je čisto i nema nikakve zapreke da ga država ne preda gradu Splitu, naravno na korištenje za nešto društveno korisno. U ovom slučaju to je za naše najpotrebitije, to su naša djeca, to su naša budućnost i za sve roditelje koji nemaju kud sa djecom, a podsjećamo da djedovi i bake danas rade do 65. godine i često nisu niti u zdravstvenom stanju koje udovoljava čuvanju i pažnji djece. Pritom se otvaraju i nova pitanja. Koliko bi uopće koštala sanacija ovog objekta? Na to su predstavnici stranke odgovorili kako se o točnim brojkama za sad ne može govoriti bez detaljne procjene. Troškovi sanacije bi bili, teško ih je procijeniti u ovom trenutku egzaktno, ali oni bi bili s obzirom na gradski proračun od 403 milijuna eura za ovu godinu svakako bi bili podnošljivi. Također država bi sigurno tu uskočila i županija također. Europska unija sa svojim natječajima, to je nešto što bi se moglo refundirati. Znači postoje financijska sredstva i alati da se ovaj vrtić kompletno opremi, možda čak i bez nekog velikog troška za grad. Samo treba imati političku volju malo to ispitati. Znači već je to rađeno u drugim gradovima u Hrvatskoj i u drugim općinama. Postojeći brownstone objekti se prenamjenjuju u naše realne potrebe sada u ovom trenutku. Ovo je nekoć bila samoposluga i kiosk i jedna zalogajnica, ali nama to sada ovdje ne treba, nama sada treba dječji vrtić hitno, odmah sad. Predstavnici stranke Marina Kovačević i Mate Buljubašić upozoravaju kako problemi traju godinama, a dodatnu zabrinutost izazivaju smjene pročelnika te kašnjenje upisa u splitske vrtiće. Pred nama su rekordno kasni upisi u dječje vrtiće tek iza 1. svibnja. Također ima jako puno problema u resoru obrazovanja. Prvo što upada u oči je smjena pročelnika Mate Omazića bez ikakvog objašnjenja, bez ikakvog obrazloženja što je to gospodin Omazić skrivio gradonačelniku Šuti da ga tako mijenja. Također radi se o cijepanju ustanove Radost, najveće vrtićke ustanove u gradu Splitu, na 2 ustanove, s tim da se sprema to izvesti na jedan krajnje nezgrapan način, da će jedna postojeća stručna služba odrađivati posao za 2 ustanove, što je nečuveno i nedopustivo. Znači to je nešto preko čega naši izvori u Banovini smatraju da gospodin Omazić nije htio prijeći. Glavni razlog ove inicijative su nadolazeći upisi u vrtiće, pri čemu upozoravaju na problem prekapacitiranih skupina tijekom žalbenog roka, što je protivno pedagoškim standardima. U Hrvatskoj uskoro počinje isplata povrata poreza za prošlu godinu. Očekuje se da će novac dobiti više od 800.000 građana kao i prethodnih godina. Isplate počinju početkom svibnja, a prema najavama Porezne uprave prvi novac na račune stiže već oko 4. svibnja. Isplata neće biti jednokratna, nego će se provoditi postupno, ovisno o tome kada se izdaju porezna rješenja. Većina građana dobit će svoj povrat relativno brzo. Više od 90% isplata obično se izvrši do kraja svibnja. Oni s kompliciranijim slučajevima ili eventualnim prigovorima novac mogu čekati do lipnja ili srpnja. Porezna uprava najprije izdaje privremena rješenja koja građani mogu vidjeti u sustavu e-građani. Nakon toga novac se isplaćuje na račune koje imaju evidentirane u sustavu.
Posebno su važni mladi, osobe do 25 godina dobivaju puni povrat poreza, dok oni između 26 i 30 godina dobivaju polovicu iznosa koji su uplatili. Ukupno se građanima vraća više stotina milijuna eura preplaćenog poreza, a prosječni povrat iznosi oko nekoliko stotina eura. Oko 900 Splićana postalo je žrtvama velike prijevare u kojoj su ostali bez značajnih novčanih iznosa, a ukupna šteta procjenjuje se na stotine tisuća eura. Prevaranti su koristili različite metode kako bi naveli građane da uplate novac ili otkriju osobne i bankovne podatke. Građani su bili uvjereni da sudjeluju u sigurnim ulaganjima ili poslovnim prilikama, no nakon uplata novac im nije više bio vraćen. U mnogim slučajevima prevaranti su bili teško uočljivi jer su se koristili lažnim identitetima i internetskim platformama. Policija upozorava da su ovakve prijevare sve češće te da građani trebaju biti vrlo oprezni prilikom internetskih ulaganja i nepoznatih ponuda. Naglašava se da se kriminalci često ne mogu lako otkriti jer djeluju izvan Hrvatske i koriste sofisticirane metode. Dok se Hrvatska i dalje predstavlja kao turistička zemlja koja svako ljeto dočekuje milijune gostiju, sve se češće postavlja pitanje kako to izgleda iz perspektive onih koji tu sezonu žive. Jer dok se s nestrpljenjem očekuju dolasci turista, rijetko se govori o tome mogu li si hrvatski građani uopće priuštiti odlazak na more. Upravo smo to provjerili u anketi s građanima. Mogu li si ove godine priuštiti ljetovanje, bilo u Hrvatskoj ili izvan zemlje? Znam, vidit ću, sve opcije su otvorene, tako da vidit ćemo. A gdje bi išli na ljetovanje? Ne znam, neki otok možda ovdje, Brač, Vis, ovisi, tako da Šolta, lipi su. A cijene su mislim, s obzirom na naše plaće, cijene baš i nisu pristupačne, ali uvijek čovjek nađe put ako hoće i ako želi ići negdje, a sad. Pa treba, koliko se treba izdvajati, treba se izdvajati. S obzirom kakve su nas plaće ovdje i sve to, tako da. A cijene su uvijek bile na otocima dosta skupi. Prevoz, otoci uvijek su malo bili skupiji nego u gradu. Ali tako smo mi navikli već da uvijek cijene idu gori. Tako ne, ništa čudno. Prije godinu dana sam imao kuću na Pelješcu i prodao sam i sad jedne ništa, star sam. Nema više bolje, takve noge me već izdaju, auto slabije vozim, tako da mi se ne da ni. Nigdje. A koji je razlog? Studiram, radim, tako da. Nema se vremena. A kad bi išla, gdje bi išla? Možda u Italiju ili Španjolsku, kad bi imala para. Pa ne znam, mislim, može se sve naći za neke jeftinije pare. Sad ovisi kada gleda se to smještaj i prijevoz i tako dalje. Ali sad ne znam, mislim, u Hrvatskoj stvarno cijene jesu skupe, pogotovo na tim turističkim relacijama. Tako da, ne znam, tu je sve negdje te cijene, tu je sve negdje. Ne vjerujem. Zašto? Zato imam nekih obaveza, u Deviću sam pjevam, imamo koncerte, ali ću putovati u 9. mjesec u Prag kao nastupe, a za sve ovo drugo nema dovoljno novca. Pa za Hrvatsku bi se još i našla, ali za vanje, skupa. Nije ni Hrvatska baš jeftina. Tako da treba za to izdvojiti zaista dosta novca, osobito ako ćete izlaziti na večer negdje. Ako je običan odmor, onda si još to i možeš priuštiti. Normalno da hoću. Gdje ideš? Nemam pojma. Ali ideš u Hrvatsku, vanka? I u Hrvatsku i vanka. Nije ti skupo? Nije. Cijeli život sam na ljetovanju, ne želim ove godine na ljetovanje. Ne znam. Jednostavno ne znam. Radi vremena, ne znam vremenski kako će to sve obaviti. Puno se radi, pa nemam vremena o tome. Inače, zašto ne?
Zaključno, iako je ljetna sezona još pred nama, već sada se otvara pitanje koliko si građani uopće mogu priuštiti odlazak na more. Rastući troškovi života i smještaja dovode do toga da ljetovanje za mnoge postaje sve veći financijski izazov, bilo u Hrvatskoj ili izvan nje. U splitskom naselju Mertojak izbio je požar u stanu koji je brzo prerastao u vatrenu buktinju i izazvao veliku materijalnu štetu. Na teren su odmah stigle vatrogasne i policijske službe, a požar je stavljen pod kontrolu nakon intervencije vatrogasaca. Stan je u potpunosti zahvaćen vatrom, a gusti dim proširio se i na okolne dijelove zgrade, što je izazvalo paniku među stanarima. Za sada nema službenih informacijama o teže ozlijeđenima, no materijalna šteta je velika. Ovaj incident ponovno je otvorio pitanje problema koji se u tom dijelu grada, prema navodima, godinama zanemaruje i gura pod tepih. Stanari i dio javnosti upozoravaju da se radi o širem problemu sigurnosti i održavanja prostora, koji bi mogao imati ozbiljne posljedice ako se ne riješi. Nadležne službe najavile su očevid kako bi se utvrdio točan uzrok požara. Istraga će pokazati što je točno dovelo do požara. Bojana Ivoševića na gradskom vijeću zanimalo je kada će se oduzeti mandat Lari Arapović, predsjednici Kotara Grad, budući da u kvartu u kojem je na čelu ne živi već 15 godina i kako tamo nema prebivalište. Iz Banovine pak stigao odgovor kako su izvršili provjeru službene podatke o njezinom prebivalištu i da ne postoji nikakva zakonska osnova za prestanak njezina mandata. Zamolili su i da se u buduće ne iznose neistinite informacije o drugima. Mislim da gospodin Šuta ne razumije razliku dok imaš prebivalište gdje ti je nešto utvrđeno pa je sad u postupku gdje se ona može žaliti. Mislim, nije postavio pravo pitanje policiji. Mislim da je neki od vaših kolega žive u blizini lokacije gdje je lažno prijavila prebivalište. Možete kod vaših kolega provjeriti da je to netočna tvrdnja. Svi znamo, živi u Istarskoj, živi već 15 godina od kad je našla svog partnera, dobila dijete u međuvremenu. Živi u Istarskoj, u Gradskom kotaru Lučac-Manuš. Ja joj želim sreću sa daljnom političkom karijerom ukoliko se planira kandidirati u Gradskom kotaru Lučac-Manuš na idućim kotarskim izborima. Svu sreću joj želim, ali u mom kotaru ne želim da me predstavljaju ljudi koji tu ne žive 15 godina. Tvrdi kako nije iznio netočne informacije i da stoji iza svojih tvrdnji. Prošetajte do trga ispred robne kuće. Dobro, pozvonite na Parlafon, pitajte malo istraživačkog novinarstva, pitajte par stanara, znaju li o tome, ne znaju li o tome i onda ćete se uvjeriti da zapravo gospodin Šuta i njegovi suradnici učestalo, nije jedini. Ima još HDZ-ovih predsjednika Kotara, kotarskih vijećnika koji drže lažna prebivališta, obnašaju političke funkcije u Kotarevima gdje ne žive, a to nije moj kvart. To nek se bave stanari tih kvartova, u mom kvartu neće nas lažno predstavljati osoba koja 15 godina ovdje ne živi. Ona je rekla da ona to volonterski obavlja i niko vama ne brani da se i vi volonterski bavite time. Jel mene neko plaća za ovu presicu? Jel mene neko plaća za izmjene i dopune? Znači, oprostite, svi mi volontiramo u dijelu svoga života. Ja mislim da puno više nego ta gospođa sam u životu volontirao u više udruga, u više sfera, od ekologije do onog klasičnog volonterskog rada po pitanju obrazovanja i sl. Mislim da je neumjesno uopće tražiti alibije za nešto što je protuzakonito. Lara Arapović u telefonskom pozivu kazala nam je kako ne želi davati izjave vezano za ovu temu, kako se ne bi uvlačila u dodatne polemike sa Bojanom Ivoševićem. Pijani svećenik vozeći motocikl s više od 2 promila alkohola u krvi izazvao je tešku prometnu nesreću u kojoj je i sam teško ozlijeđen. Zbog neprilagođene vožnje nije na vrijeme uočio zaustavljena vozila ispred sebe. U sudaru je udario u automobil, a od siline udarca preletio je preko njega i završio na drugom vozilu. Nesreća je bila vrlo ozbiljna, a na vozilima je nastala velika materijalna šteta. Ostali sudionici prošli su s lakšim ozljedama. Nakon nesreće prevezen je u bolnicu gdje mu je pružena liječnička pomoć. Utvrđeno je i da je vozio bez važeće vozačke dozvole, te da motocikl nije bio registriran ni osiguran. Zbog izazivanja prometne nesreće protiv njega je pokrenut postupak, a sud mu je izrekao uvjetnu kaznu zatvora i zabranu upravljanja vozilima.
Dok se u većem dijelu Hrvatske očekuje kiša i nestabilno vrijeme, Dalmacija će imati nešto povoljnije vremenske prilike. Vrijeme će biti promjenjivo, ali ipak ugodnije nego u ostatku zemlje. U Dalmaciji se očekuje kombinacija oblaka i sunčanih razdoblja, što se često opisuje kao mišanca vrimena. Puhaće različiti vjetrovi, povremeno jugo, a zatim i bura, što dodatno pridonosi promjenjivom vremenu. Za razliku od juga, u unutrašnjosti Hrvatske i drugim krajevima prevladat će oblačno vrijeme s kišom, pa će mnogi morati posegnuti za kišobranima. Unatoč promjenama, temperature u Dalmaciji ostaće relativno ugodne, a sunčana razdoblja omogućit će boravak na otvorenom. Tako vrijeme tipično je za prijelazna razdoblja, kada se izmjenjuju različiti vremenski utjecaji.